Neki od ovih vojnika postaće pripadnici elitne hrvatske vojne postrojbe. Želimo dobiti vojnike koji su spremni na sve. Želimo izabrati najbolje od najboljih. Biće zaduženi za najteže zadaće. Želimo da kad djelujemo, da smo sigurni da djelujemo na ciljeve na koje treba djelovati. Prolaze najzahtjevniju obuku. Polaznice stavljaju pod psihofizički stres, sa malo hrane, malo sna, s malo vode. Ajde, da ga kažu, da zaslužuješ da budeš ovdje! Do kraja dolaze samo najsposobniji. Obuka traje 6 mjeseci i selekcija je rigorozna. Temeljna obuka za specijalna djelovanja ili komando obuka u Hrvatskoj vojsci ima tradiciju dužu od 20 godina. Podijeljena je u nekoliko faza i svaka je faza eliminacijska. U svakoj je naglasak na novim vojničkim znanjima i vještinama. Svakog dana pomiču se granice fizičke i psihičke izdržljivosti kandidata. U početku ih je bilo mnogo. Nisu znali što ih čeka do kraja. Ni kada će obuka završiti. Mnogi su na tom putu odustali. Na obuku se mogu prijaviti pripadnici svih triju grana Oružanih snaga Republike Hrvatske. Kopnene vojske, mornarice i zrakoplovstva. Vode je iskusni instruktori, sudionici Domovinskog rata, mirovnih operacija. Cilj ove obuke prije 20 godina i danas je isti. Odabrati i osposobiti polaznike za izvođenje specijalnih operacija. Polaznike obučava da znaju preživiti i boriti se u sva tri medija, znači kopno, voda, zrak. Svaki kandidat ovdje je samo s jednim ciljem, izdržati do kraja. Testirati svoju fizičku i psihičku izdržljivost i vidjeti gdje su mu granice. Naučiti kontrolirati bol, glad, san. Postati dio tima. Svaki segment obuke provodi se pod budnim okom instruktora. Završna faza, komando obuka, posljednji je i najteži test vlastitih sposobnosti. Pred njima su tjedni novih izazova. Borba u urbanom okruženju, snalaženje i preživljavanje u planini, na vodi, u šumi, na nepoznatom području, oslonjeni samo na sebe. Borba u urbanom okružju je značajan segment komando obuke stoga što se danas većina operacija u svijetu provodi u asimetričnim uvjetima ratovanja, što znači da protivnik ne mora biti trenutno poznat. Prepreke postaju sve veće i više. Pod punom alpinističkom opremom krenuli su hrabro među stijene i kanjone. Nalazimo se na fazi alpinističkoj komando obuke, koja za zadaću ima obučavanje polaznika planinskim uvjetima ratovanja, znači privikavanje na razne vremenske prilike, nepogode, vjetar, kišu, snijeg i privikavanje na prelazak i naučiti kako preći okomite i vodoravne prepreke u prirodi. A zatim su se spustili na more i pod more.
pomorska faza na komando obuci spada u najtežu fazu što se tiče psihofizičkih zahtjeva koji se stavljaju pred polaznike. U ovoj fazi polaznici prolaze razne vrste desanta. Tu spadaju helikopterski desant, desant iz gumenih čamaca, kao i desant iz desantnih jurišnih brodova. Komando obuka bliži se vrhuncu. Tijelo i um izloženi su neprekidnim danonoćnim naporima. Treća faza drugog razdoblja temeljne obuke specijalnog djelovanja i ovo je kruna, znači cijele obuke gdje se polaznici znači, stavljaju pod psihofizički stres, znači sa malo hrane, vode i spavanja, provode izviđanje, nakon toga rade planiranje i akciju znači, u realnom vremenu sa bojevim streljivom, znači, gdje pokazuju sve naučeno i stečeno znanje tijekom ovih 5,5 mjeseci. Morali su naučiti iskoristiti ono što im je priroda pružala. Pronaći sklonište, hranu. Pred kandidatima je posljednji, možda i najteži dio obuke. Situacija u kojoj se ni jedan vojnik ne bi želio naći. Cilj zarobljeničkog kampa je da polaznici steknu iskustvo i da znaju kako će se ponašati u slučaju pravog zarobljavanja. Zanima me gdje si bio, šta si radio, s kim si bio. Ko te poslao, ko ti zapovjednik i šta ti je bila zadaća. Odgovori na toj slobodnici. Što bi cigareta? Hoćeš. Do kraja su stigli samo najbolji. Rijetki su zaslužili čast i privilegiju postati komando. Postati dio elitne vojne postrojbe Oružanih snaga Republike Hrvatske. Postati pripadnikom bojne za specijalna djelovanja. Bože, daj mi što teži križ na mome putu! Molite, daj mi strah, da bi i njega mogao pobijediti. Daj mi strpljenja u zasjedi, u gorost u progonjenju neprijatelja. Iznad svega Bože, molite da mi pomogneš da ostane živ. Ali ako je potrebno da umrem, neka umrem kao. Komando! Komando! Komando!